Gospodine, učini me oruđem svog mira. Ondje gdje je mržnja, da donosim ljubav. Ondje gdje je uvreda, da donosim praštanje. Ondje gdje je nesloga, da donosim slogu. Ondje gdje je zabluda, da donosim istinu. Ondje gdje je sumnja, da donosim vjeru. Ondje gdje je očaj, da donosim nadu. Ondje gdje je tama, da donosim svjetlo. Ondje gdje je žalost, da donosim radost. Gospodine, daj da se toliko ne brinem da budem utješen, koliko da tješim, da me razumiju, koliko da druge razumijem, da budem ljubljen, koliko da ljubim. Jer tko se daruje, prima. Tko sebe zaboravlja, sebe nalazi. Tko prašta, bit će mu oprošteno. Tko umire, rađa se za vječni život. Svemogući, vječni, pravedni i milosrdni Bože, daj da iz ljubavi prema tebi vršimo ono što znamo da ti hoćeš i da uvijek hoćemo ono što se tebi sviđa i da iznutra očišćeni, iznutra rasvjetljeni i prožeti žarom Duha Svetoga uzmognemo slijediti stope tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, i k tebi svevišnji dođemo po tvojoj milosti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova.